Ja bih se za početak prije vaših pitanja osvrnuo na današnje glasovanje i na rebalans proračuna na koji je Most dao 55 amandmana, najviše iz oporbe. Nažalost, predstavnici vlade sve te su amandmane odbacili. Evo, nadamo se da će danas, iako to do sad nije bio slučaj, ali nada umire zadnja, zastupnici vladajuće većine promijeniti svoj stav. Od tih amandmana bi istaknuo dva. Jedan je uputio naš zastupnik Miro Bulj, tiče se ljudi koji se griju na električnu energiju i koji će zbog odluka vlade plaćati skuplju cijenu svoga grijanja ove zime, jer su računi za plin subvencionirani, a za obitelji koje se griju na klimu, na električnu energiju, oni će morati plaćati puno veću cijenu električne energije. Most je na njih mislio i iz tog razloga uputili smo amandman i nadamo se, evo, da će zastupnici vladajuće većine promijeniti svoj stav, posebno zastupnici iz onih dijelova Hrvatske gdje ne postoji plinovod, a to su gotovo svi dijelovi Hrvatske osim ovih urbanih središta. Isto tako, dali smo amandman za Banovinu, za sve ljude koji i dalje, gotovo dvije godine nakon potresa, žive u kontejnerima, njih je negdje oko 5000, tražili smo za svakog čovjeka, dakle za svakog umirovljenika, za svako dijete, 1000 kuna mjesečno dok država ne riješi pitanje obnove. To je i svojevrsni poguranac državi da ubrza sa obnovom kako ne bi morala tolika sredstva mjesečno davati ljudima koji su i dalje u kontejnerima.